Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima ovu prispodobu. Čovjek, polazeći na put, dozva sluge i dade im svoj imetak. Jednomu dade 5 talenata, drugomu 2, a trećemu 1. Svakomu po njegovoj sposobnosti. I otputova. Onaj koji je primio 5 talenata, odmah ode, upotrijebi ih i stekne drugih 5. Isto tako i onaj sa 2 stekne druga 2. Onaj naprotiv koji je primio 1 ode, otkopa zemlju i sakri novac gospodarov. Nakon dugo vremena dođe gospodar tih slugu i zatraži od njih račun. Pristupi mu onaj što je primio 5 talenata i donese drugih 5 govoreći. Gospodaru, 5 si mi talenata predao. Evo, drugih sam 5 talenata stekao. Reče mu gospodar, valjaš slugo, dobri i vjerni. U malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postaviti. Uđi u radost gospodara svoga. Pristupi onaj sa 2 talenta te reče. Gospodaru, 2 si mi talenta predao. Evo, druga sam 2 talenta stekao. Reče mu gospodar, valjaš slugo, dobri i vjerni. U malome si bio vjeran, nad mnogim ću te postaviti. Uđi u radost gospodara svoga. A pristupi onaj koji je primio 1 talenat te reče, gospodaru, znadoh te, čovjek si strog, žanješ gdje nisi sijao i kupiš gdje nisi vijao. Pobojah se, stoga odoh i sakrih talenat tvoj u zemlju. Evo ti tvoje. A gospodar mu reče, slugo zli i lijeni, znao si da žanjem gdje nisam sijao i kupim gdje nisam vijao. Trebao je dakle da uložiš moj novac kod novčara i ja bih po povratku izvadio svoje s dobitkom. Uzmite stoga od njega talenat i podajte onomu kojih ima 10. Doista onomu koji ima još će se dati, neka ima u izobilju. A od onoga koji nema oduzet će se i ono što ima. A beskorisnoga slugu izbacite van u tamu, ondje će biti plač i škrgut zubi. Draga braćo i sestre, 33. nedjelja kroz crkvenu godinu donosi nam poznatu i zanimljivu prispodobu o talentima. Ovu prispodobu crkva smješta pred kraj jedne liturgijske godine. Sigurno da nas ona može podsjetiti na važnost kako čovjek živi svoj svakodnevni život, svoj kršćanski život. Naime, talenti su simbol naših darova, mogućnosti, sposobnosti koje nam daje Bog. Oni su nam dani kako bismo mogli što kvalitetnije živjeti svoj kršćanski život ovdje na zemlji, kako bismo mogli vršiti onu zadaću koju nam Bog daje. Mi smo Božji suradnici i zato je važno da se talentima koje primamo i koje imamo okoristimo. Zanimljiva je jedna činjenica da gospodar koji daje talente daje i dovoljno vremena. Naime, evanđelist Matej kaže da se gospodar nakon dugo vremena vraća i traži račun od svojih slugu. Iz ove prispodobe možemo izvući itekako zanimljiv zaključak za svakoga od nas, a on glasi: Bog nam daje talente, mogućnosti, sposobnosti kako bismo bili dio njegova plana spasenja, ali nam također i daje dovoljno vremena kako bismo mogli izvršiti njegovu volju i sve ono što on očekuje od nas. Kako u stvari koristiš talente i darove koje ti Bog daje? Da li ih koristiš za svoje osobno dobro, za svoju duhovnu ili intelektualnu izgradnju? Da li ih koristiš za dobro bližnjih i crkve? Ili si možda ljen, nesmotren, neodgovoran i poput onoga trećega sluge zakopavaš i 1 talenat koji imaš? S druge strane, valja nam se pitati, a kako koristimo svoje vrijeme koje nam je Bog dao u ovozemaljskom životu? Da li znam iskoristiti svoje vrijeme na dobro sebi i bližnjima, a Bogu na slavu? Neka nam ova prispodoba bude poticaj da u tjednu koji je pred nama
zaista proispitamo sebe kao ljude i kao vjernike, koristimo li mi Božje darove, surađujemo li mi s Bogom na ostvarenju Kraljevstva Božjega već ovdje na zemlji. I drugo pitanje je kako koristim svoje vrijeme. Znam li iskoristiti to vrijeme koje mi je dano kako bi zaista bio onaj koji je umnožio svoje talente.